prije nego što je i započela naša priča. Ljudska slabost koja čovjeka dovodi do posezanja za opijatima te ga uvodi u svijet ovisnosti nešto je što nas prati od davne prošlosti. Dakle, ljudi su od davnina posezali za raznim opijatima, bilo iz potrebe za bijegom od realnosti, bilo iz vjerskih ili medicinskih razloga, a gotovo uvijek bez znanja, svijesti i razmišljanja. Kako je problem ovisnosti rastao, tako se počela razvijati svijest o potrebi da se borimo protiv te pošasti. Brojni su ljudi koji su osjetili tu potrebu i dali svoj doprinos tome. Jedna takva priča je i naša priča. Priča ima svoj početak u Španjolskoj danas već daleke 1985. godine. Centar za rehabilitaciju Reto a la Esperanza osnovan je krajem svibnja 1985. godine s ciljem moralne, kulturne, materijalne i duhovne pomoći osobama koje se nalaze na samim društvenim marginama i koje kao takve teško pronalaze pravi put. U Hrvatskoj Split je bio sasvim logičan slijed događaja kada se vratimo na sliku Splita iz vremena kasnih 80-ih godina. Heroin je u Split ušao na velika vrata i oduzeo mladost, čak i život velikom broju mladih ljudi. Split je postao grad slučaj, a Peristil simbol tada goruće narkoscene. Okolnosti koje su prethodile nastanku. 90. su godine donijele još jednu okolnost u Hrvatsku koja je pridonijela cjelokupnoj lošoj situaciji. Bio je to Domovinski rat. Tada je ovisnika bilo jako puno. U jedan život u kojem bez heroina praktički nisam mogao proći jedan dan. Počeo sam osjećati prve krize, taj nedostatak droge te vodi u to da razmišljaš kako da dođeš do novca. Dolazak do novca je jasno da je povezan sa prekršajima, sa krivičnim djelima i tako dalje. Nakon jako malo vremena odlazim u rat, tu isto tako je jedan dosta velik udarac za mene, za mladog čovjeka sa 20 godina. Jedan dan se tako dogodilo, otvorio sam poštanski sandučić i u njemu sam našao letak od Reta. I na tom letku, uz telefonski broj, uz opis rada centra, da pružaju besplatnu pomoć, što je za mene bilo jako bitno, nalazilo se jedno svjedočanstvo, jedna kratka životna ispovijest sa slikom jednog čovjeka kojeg sam ja znao sa ulice. Izgledao je dosta bolje, puno bolje od onoga koga sam ga ja poznavao. Pričao je da je njegov život potpuno promijenjen, što mi je stvarno privuklo pažnju. Oni i njihove obitelji trebali su pomoć, a nije bilo ni ljudi, ni sredstava, odnosno lijekova, a ni mjesta gdje bi se pomoć mogla potražiti. Krajem 1992. jedna djevojka iz Španjolske je imala san o zemlji u kojoj postoji snažna potreba ljudi za pomoć. Kao vjernica nije se na taj vapaj mogla oglušiti. Zato u prosincu 1992. godine, u vrijeme Božića, u jeku rata dolazi u Hrvatsku prvi momci koji su 1993. godine otišli na rehabilitaciju u Španjolsku, krajem 1994. i tijekom 1995. vraćaju se u Hrvatsku i tada priča dobiva i svoj hrvatski zaplet, jer prvi ovisnici počinju dolaziti u mušku kuću u Klisu. Kako kažu oni koji su se tih godina vratili iz Španjolske, počeci su bili uistinu nevjerojatni. Tih godina kad smo došli ovdje u Hrvatsku, tu smo zatekli Španjolce i zanimljiva je bila situacija. Njih ambasada poziva, jer je vrijeme rata još uvijek u Hrvatskoj, i njih ambasada poziva da dođu, da otiđu, oni ne žele, oni ohrabreni željom da tu pomažu, ostaju tu s nama. A mi koji smo došli tada iz Španjolske, mi smo došli totalno drugačiji, promijenjene osobe. Ali je sve to zanimljivo, to je sve u početci su po ovoj, mi dolazimo tu da bismo pomogli ljudima, a mi u principu ne znamo šta to znači. Mislim, pomoć ljudima, bili smo tamo godinu, dvije, nama su neki ljudi pomagali nešto. Iz takvog nekakvog situacije, znači, ljudi koji su tu pod stalnom nekakvom opasnošću, nas koji nešto napola znamo, tako se rodio rat u Hrvatskoj. No već te 1996. godine članovi udruge sve češće razmišljaju o širenju Reto centra u Zagreb, jer je dosta poslova bilo koji su se ionako morali obavljati u Zagrebu. Tako je nakon manje od 4 godine od otvaranja kuće u Klisu otvorena još jedna kuća za rehabilitaciju ovisnika, i to u Zagrebu. Od najranijih početaka problem ovisnosti je pogađao jednako sve društvene slojeve, te podjednako momke i djevojke. Nije trebalo dvojiti.
postalo je jasno da postoji prijeka potreba za otvaranjem kuće za žene, majke i djecu. Krajem 2004. godine kupuje se kuća u naselju Plano ponad Trogira. Ta je kuća kupljena ciljano za realizaciju rada s djevojkama koje su se našle u problemu ovisnosti. Samostalno, vlastitim snagama i sredstvima narednih nekoliko godina kuća se gradi, uređuje i raste, a paralelno raste i broj djevojaka koje su tu došle i koje su povjerovale u ljubav Božju u svome životu. Sve je više bilo žena koji su tražile smještaj i pomoć s područja Zagreba i okolice. To pokreće razmišljanja i odgovore o mogućnostima otvaranja ženske kuće u Zagrebu. Uskoro, nakon početka rada s djevojkama, na vidjelo izlazi potreba suočavanja s novim problemom. A to su trudnice koje su u problemu ovisnosti, kao i majke koje su u istom problemu. Društvo nema odgovor na pitanje kako postupati u slučaju trudnica, odnosno majki koje su ovisnice. Reto centar je razvio tretman koji je usmjeren na oporavak majke od ovisnosti, na osnaživanje roditeljstva i cjelovit razvoj djeteta. Naša priča je danas velika. Kao što je ranije navedeno, Reto centar već 30 godina pruža skrb osobama koje su se našle u problemu ovisnosti. U početku su to bili muškarci, zatim djevojke, a s vremenom je područje djelovanja centra obuhvatilo i trudnice, odnosno majke koje su u problemu ovisnosti, i pružilo im mogućnost liječenja bez odvajanja od djeteta. Trenutno centar raspolaže s 8 kuća koje se nalaze na području Zagreba i okolice Splita. Do danas je centar u program rehabilitacije od ovisnosti i osnaživanja ostalih ranjivih skupina primio više od 8.500 ljudi. Godišnje se prima više od 150 korisnika. U središtu tretmana je vrijednost čovjeka i mogućnost oporavka svake osobe koja je umorna od ovisničkog načina života. U području ovisnosti cilj nije samo uspješna apstinencija, već se Reto zalaže za osobnu promjenu života koja započinje unutar osobe i završava tako da je promjena vidljiva u njezinom ponašanju i novom načinu života. Došlo je do toga da sam ja klekla ispred Boga i rekla: Bože, pomozi mi, stvarno, ja više dalje ne mogu, ja želim tu radost, ja trebam taj mir, ja trebam, Isuse, da ti stvarno mene promijeniš iz korijena, jer stvarno sam grešna, molim te, oprosti mi. To se sve desilo prije 20 i nekoliko godina, bila sam dosta aktivnija, bila sam kao Samson, puna snage, sve sam htjela, ta prva ljubav me obuzela. Životno okruženje terapijske zajednice Reto centar je instrument terapijskog djelovanja i postizanja promjena u osobi. Strukturirani dan, rad, rutina i aktivnosti važni su za ljude čiji su životi uglavnom bili neorganizirani. Strukturirane aktivnosti omogućuju učenje, planiranje, postavljanje i ostvarivanje ciljeva. Rad kao terapija i obrazovanje podrazumijevaju cjelodnevnu organizaciju radnih aktivnosti s ciljem stjecanja radnih navika potrebnih za stvaranje uvjeta za život i rad. Na jutarnjim i večernjim sastancima čitaju se biblijski tekstovi koji se povezuju u životni kontekst s ciljem upoznavanja sebe i osvještavanja vlastite stvarnosti. Slobodno vrijeme je vrijeme odmora, vrijeme za iskustvo, vrijeme za učenje nerizičnih aktivnosti kao što su razgovori, sviranje gitare, pjevanje, šetnje, izleti, slobodna igra, odlasci na sportske i kazališne priredbe, vrijeme kod obitelji, rođendani i ostale stvaralačke aktivnosti. Terapijski tim povezuje iskustvo i struku. Najvažniji dio tima su mentori oporavka, nadahnuti kršćanskim vrijednostima koji dijele svoje bogato iskustvo i pomažu svakoj osobi pronaći motivaciju za oporavak sa suosjećanjem i apsolutno bez osuđivanja. Terapijska zajednica Reto centar je u potpunosti besplatna i za ulazak se traži samo osobna odluka i spremnost osobe na prihvaćanje svih utemeljenih normi. Dolazeći na ovo mjesto, dolazeći u Reto centar, slomeći se u sebi da nazovem uopće, da dođem do tog mjesta, nalazi se sa momcima, zovući na telefon, koji je bio telefon Reto centra u Splitu. Zvao sam i našao sam se sa ljudima, bilo je
bilo je moje interesovanje, na želja. Oni su to prepoznali u meni na jedan način da sam ja par puta nazvao i nakon toga sam se našao s njima i razgovarao sam sa dvojicom momaka gdje prilikom razgovora mi je momak izvadio koji je bio odgovoran u zajednici Reto centar, donio mi jedan upitnik pri dolasku samo kad dolaziš, postoje norme centra, norme zajednice i ja sam te norme na neki način mogu reći pročitao, ali on mi objasnio ukratko o čemu se radi, šta i kako, da mora nazvat, da moram biti točan nakon ovoga, objasnio mi je sve šta se radi u zajednici, na kakav način se pristupa jednom čovjeku koji dođe i da je centar u potpunosti besplatan. Financijsku održivost stvara raspoloživi fond koji je organizacija proizvela sama svojim djelatnostima u radno-nastavnim radionicama u sklopu radno-okupacijske terapije. Radno-nastavne radionice su second hand trgovina, antikviteti, stolarija, tapicerija, usluga selidbe, proizvodnja slastica, ličilačka radionica, automehanika, ručni radovi, električni i elektronički otpad, odvoz, popravci, recikliranje, distribucija hrane i higijenskih potrepština, te ručno sortiranje tekstila prema vrstama vlakana i materijala i razdvajanje za daljnju obradu. Sa zahvalnošću se prisjećamo prvih momaka koji su se vratili iz Španjolske i nastavili živo vjerovati, osjećajući da ih Bog nadahnjuje, usmjerava, vodi i daje sigurnost svakom njihovom koraku od skromnih početaka sve do danas, kad je Reto centar licencirana terapijska zajednica koja u svom pristupu uvijek naglašava vrijednost svake osobe. Ustrajavamo 30 godina nadahnuti kršćanskim vrijednostima koje govore o stvaranju potpuno novoga životnog puta uz istovremeno poznavanje i primjenu suvremenih spoznaja znanosti.